Zagrebački park Bundek u nedjelju 19. travnja ugostio po 10. put atletičare osnovnih i srednjih škola te fakulteta iz cijele Hrvatske na 32. izdanju Krosa sportskih novosti. Prijavljeno je bilo gotovo 4000 djece koji su bili raspoređeni u 14 kategorija po dobnim skupinama u kategorijama za učenike i učenice te studente i studentice. Danas nas je poslužilo lijepo vrijeme, vidim da je došlo djece ponovno iz cijele Hrvatske i ova tradicija treba samo se nastaviti dalje i glavno da su djeca dobra u školi, da su odlični učenici i da se bave sportom. Po propozicijama natjecanja, pravo nastupa imali su redoviti učenici svih osnovnih i srednjih škola, atletskog kluba i fakulteta Republike Hrvatske. Iako su natjecanja počinjala u 10 sati, prvi natjecatelji na Bundek su stigli već oko 8 sati. Prijave su uredno odrađene, rastezanje i zagrijavanje također. Slijedilo još samo stati na startnu liniju i čekati pucanj suca. I tako je sve krenulo. Na startnu liniju su stale učenice prvih i drugih razreda srednjih škola, njih ukupno 80 se pripremilo za start utrke na dionici od 1500 metara. Po završetku utrke na pozornici smještenoj pored ciljne ravnine proglašeni su pobjednici i uručene medalje najboljim natjecateljicama. Treće mjesto osvojila je Marija Lukač, druga je bila Ana Marinić, a prvo mjesto ostvarila je Lora Onto, učenica treće gimnazije iz Zagreba. Školujem ovdje u Zagrebu i idem u treću gimnaziju, Zagreb. Natjecala sam se ovdje prije nekih tjedan dana, imali smo školsko, također smo se pobjedili i plasirali na državnom. I eto, iskreno sam se nadala ovoj pobjedi i puno je truda uloženo u treninge i tako to, ali evo kad se trudi, isplati se. U muškoj kategoriji polaznika prvih i drugih razreda srednjih škola nastupilo je 44 natjecatelja, a nagrade najboljima uručio je Nikola Dragaš. Drugi je Domagoj Vlahović, koji je stvario 2012. Govorili su mnogi i čestitali su mi već unaprijed kao u šali, ali ja sam očekivao dobru utrku i što i jest bila i zadovoljan sam jako. Nastavljam i dalje, krv, suze, znoj i disciplina naravno i škola je jako važna i nastavljam, znači pokušat ću sad za EOF, to je europsko natjecanje u Georgiji, pokušat ću se izboriti za tu poziciju i da idem na 6 dana tamo i da predstavljam Hrvatsku. U utrci trećih i četvrtih razreda srednjih škola za učenice na startu se pojavilo 75 natjecateljica, te po istrčanom krosu redoslijed je bio: treće mjesto Dorote Santi, drugo Hilda Heller, a pobjednica je bila Kristina Božić, kojoj nagrade uručio zagrebački gradonačelnik Milan Bandić. Očekivala sam pobjedu, malo mi je bilo teško pošto se spremam za 10 km, ovo mi je sada dosta brza disciplina, dosta mi je teško bilo, no lako je bilo pobijediti, nisam imala neka očekivanja da ću biti druga ili treća ili lošije. Pobjedu u kategoriji učenika trećih i četvrtih razreda srednjih škola, između njih 57, odnio je Karlo Sušilović, polaznik srednje škole Jelkovec iz Zagreba. Želim se nastaviti dalje atletikom, želim se još više posvetiti atletiki i ispuniti normu za Europsko juniorsko prvenstvo.
Mi smo došli iz osnovne škole Oroslavlje, osvojili smo ukupno prvo mjesto ekipno, pojedinačno Antonija Hrgetić 6, Nika Jagić je bila 8 i Jana Burek negdje oko 20. mjesta, to kad se zbrojilo, onda smo zasluženo osvojili prvo mjesto. Pa skoro svi učenici se ovako volontiraju, neki se aktivno natječu za školu i tako, znači svi koji žele mogu se uključiti. Ja mislim tako da negdje u prosjeku preko 50% učenika škole, to je preko 250 učenika u različitim aktivnostima. A aktivnih ima oko 150. Natjecanje je nastavljeno, ali su sada na startnu liniju stali učenici i učenice osnovnih škola, i to 5., 6., 7. i 8. razreda. Program natjecanja je složen tako da je svakih 15 minuta startala druga skupina natjecatelja. Tako da su prve na start stale učenice 5. razreda, njih više od 270 na dionici od 1000 metara, među kojima je najbolja bila Hana Mikulić iz osnovne škole Bogoslav Šulek, Slavonski Brod. Nakon njih startali su i učenici 5. razreda, i to njih 243, koji su se natjecali također na 1000 metara dugoj dionici, a pobjedu je odnio Marko Majer iz osnovne škole Stjepan Kefelja, Kutina. Na startnoj liniji u utrci učenica 6. razreda pojavilo se preko 250 natjecateljica, a pobjedu je odnijela Marta Šarac iz osnovne škole Bogoslav Šulek, Slavonski Brod. U utrci učenika 6. razreda na dionici od 1000 metara između 157 natjecatelja pobjedu je odnio Florijan Rožić, učenik osnovne škole Josipa Kozarca, Lipovljani, dok je drugo mjesto osvojio Mateo Koščak, a treće Ivan Mikulić. Bio sam danas prvi, a rezultat je bio 3:30 na 1 km. Treniram 5 godina atletike u Kutini. Osim učenika koji su nastupali na krosu, svoje dojmove o njemu i svoja sjećanja na kros sportskih novosti dali su i neki poznati sportaši. Naravno da učestvovanje na krosu sportskih novosti je važno, zato što je to ipak jedna dobra stvar za bavljenje bilo kakvim sportom, pa tako i krosom. Naravno da se sjećam svojih tih školskih dana, svojih profesora tjelesnog u osnovnoj školi Josip Račić. Ja sam sudjelovao kao student Kineziološkog fakulteta još 2010. godine. Ne sjećam se točno rezultata, bilo je to hrpa učesnika, tako da izgubio sam se u gomili. Pa evo, vrijeme je poslužilo stvarno na ruku organizatora, sigurno bolje nego jučerašnje vrijeme. Fali nam Ivan Radni, osnovna škola. Evo ga, ide Ivan, evo. Evo, tu imaju početne pozornice. Umeđu vremena je startala utrka za 6. razrede. Različit je jedan djelica, evo. Prije završnice natjecanja za 7. i 8. razrede osnovnih škola, na pozornici okupljen je nakratko zabavio i pjevač Ivan Zak. Nastavak natjecanja su obilježile učenice 7. razreda, i to njih 246, između kojih su najbolje bile Tija Lena Hinić, osnovna škola Montezaro Pula, na 3. mjestu, druga je bila Anija Išić, također učenica osnovne škole Montezaro Pula, dok je pobjedu odnijela Marija Mehmedović, učenica osnovne škole Zvonimira Franka, Kutina. Atletikom se bavim već 1,5 godinu i ovo mi je drugi nastup na krosu sportskih novosti.
U kategoriji učenika 7. razreda osnovnih škola, između njih gotovo 180 na dionici dugoj 1500 metara, najbolji su bili Lovro Vrančić, učenik osnovne škole Petra Preradovića iz Zagreba na 3. mjestu, drugo je osvojio Mateo Desić iz osnovne škole Zvonimira Franka Kutina, dok je pobjedu odnio Neven Krulić, učenik osnovne škole Vladimira Nazora iz Križevaca. Jako je naporan bio i spremao sam se od 1. mjeseca. Išli smo na pripreme na Pag i od tad sam si zadao cilj da budem među prvima. U kategoriji 8. razreda za učenice 3. mjesto osvojila je Nina Halajko iz osnovne škole Stjepan Kefelja Kutina, druga je bila Ivana Knapić iz osnovne škole Matija Vlačić Labin, a najbrža u kategoriji 8. razreda bila je Paula Rakijašić, osnovna škola Petra Preradovića Pitomača. Prošle godine sam bila druga u konkurenciji 7. razreda, ove godine prva. Uvjeti su dobri, vrijeme je dobro, nije bilo prehladno, utrka je bila napeta do samog kraja, ali eto. U završnoj utrci osnovnih škola natjecali su se učenici 8. razreda i to njih 129, među kojima su najbolji bili Karlo Ciban na 3. mjestu, Marko Krivačić na 2. i Frano Hadaš na 1. Ovo mi je već 4. natjecanje, 3. put sam pobjedio i zadovoljan sam. Da, u Atlatskom klubu Svetice treniram srednje i duge pruge. Najbolje škole zaslužile su pehare u kategoriji 1. do 3. mjesto sveukupno srednje škole, 1. do 3. mjesto u muškoj i ženskoj kategoriji osnovne škole i 1. do 3. mjesto sveukupno osnovne škole, dok su medalje podijeljene u svim kategorijama za prva 3 mjesta. Tako da su sveukupni pobjednici u kategoriji srednjih škola bili Klasična gimnazija Zagreb na 3. mjestu, na 2. 5. gimnazija Zagreb, a sveukupni pobjednici među srednjim školama je gimnazija Ivana Zakmardija Djankovečkoga, Križevci. Između osnovnih škola poredak nakon zbrajanja svih rezultata je bio ovakav. 3. mjesto osnovna škola Sveti Petar Orehovec, 2. osnovna škola Josipa Lovretića Otok, a najbolja osnovna škola na krosu sportskih novosti 2015. bila je osnovna škola Ivane Brlić-Mažuranić Virovitica. Kao i obično, mi smo uvijek dosta brojni i dosta radimo i dolazimo ovdje ne samo trčati, pokušavamo biti što bolji. Evo, ove godine smo uspjeli biti ponovo prvi, što je normalno najveće zadovoljstvo djeci, nama koji s njima radimo i cijeloj školi. Pa bio je izvrstan, vrijeme nas je eto poslužilo, bio je vrlo brojan, u prijavi je bilo oko 3800 natjecatelja.
tako da možemo ga smatrati vrlo uspješnim. Kroz sportskih novosti po 32. put je okupio ponajbolje trkače osnovnih i srednjih škola Republike Hrvatske te studenata hrvatskih fakulteta. Sudjelovanje na krosu i ostvareni rezultati bit će zapisani na posebno mjesto u sjećanju svakog od natjecatelja, jer biti dio ovakvog događanja je neprocjenjivo za svakoga. Posjetili smo grad Karlovac, gdje je u sportskoj dvorani na Rakovcu u organizaciji Rukometne škole Karlovac i Hrvatskog rukometnog saveza održano 15. otvoreno prvenstvo Hrvatske u mini i super mini rukometu za djevojčice i dječake rođene 2004. godine. Na drugom dijelu ovogodišnjeg otvorenog prvenstva Hrvatske sudjelovalo je 96 ekipa s oko 1400 igračica, igrača, trenera i vodstva. Otprilike isto toliko sudionika nastupilo i u prvom dijelu otvorenog prvenstva Hrvatske, na kojem su sudjelovale djevojčice i dječaci 2005. godišta. Sve prisutne pozdravio je glavni organizator natjecanja i predsjednik Rukometne škole Karlovac. Dragi sportaši, cijenjeni roditelji, dame i gospodo, sve vas lijepo pozdravljam u ime Rukometne škole Karlovac i svoje osobno ime. Nama je veliko zadovoljstvo što sada već 15. put za redom se ovo prvenstvo održava u Karlovcu u super mini i mini rukometu. Nama je također zadovoljstvo što su počasni pokrovitelji ovog prvenstva predsjednica Republike gospođa Grabar-Kitarović, zatim Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta, Županija Karlovačka i grad Karlovac. Također mi je zadovoljstvo što danas imamo 96 ekipa u 2004. godištu za djevojčice i dječake, što je možda jedan od najvećih skupova ove godine u ovom godištu u regiji. Ja vam želim puno uspjeha i nadam se da ćete se cijeli život sjećati grada Karlovca i ovog prvenstva. Hvala vam lijepo. U programu otvaranja turnira sudjelovalo je nekoliko sportskih ekipa koji su pokazale svoje vještine i na taj način uveličale ovaj veliki sportski događaj. Izdvojimo samo neke. Članovi gimnastičkog kluba Sokol, koji ove godine slavi 130 godina gimnastičkog sporta u Karlovcu, održali su prezentaciju gimnastičkih vještina i zadivili sve prisutne. Evo što reći za gimnastički klub Sokol, samo da smo jako stari. Možemo se pohvaliti ove godine samo 130 godina postojanja. Znači držimo tradiciju i ne damo da se prekine. Gimnastički klub Sokol Karlovac znači djeluje u staroj Sokolskoj dvorani koju je, možemo reći, osnovao otac modernog sporta Franjo Bučar, znači on je bio jedan od začetnika našega kluba. Djelujemo svaki dan po 5 sati sa brojnim grupama. Imamo preko 250 djece, znači u tih 5 sati koji se kreću kroz naš klub. U svemu tome pomažu nam honorarni treneri kojih imamo 7 i 3 zaposlena trenera. Super bake, to jeste žene okupljene oko kluba umirovljenika i akcija Umirovljenici zajedno, također su bile u programu otvaranja turnira i tako pokazale da i u trećoj dobi uživaju u sportu.
Naše super bake inače su članice kluba umirovljenika i evo mi već 9. godinu, znači pri klubu umirovljenika imamo sekciju koja se bavi rekreacijom za super bake. Kada smo počeli prije 9 godina, znači došlo je na trening 8 super baka, imali smo naravno i super djede. Za komentar samog turnira, njegove dugovječnosti i značaja ovakvog masovnog okupljanja mladih rukometaša te njegov značaj u promociji rukometnog sporta zamolili smo izbornika ženske rukometne reprezentacije koji ističe. Ovaj turnir koji već 15 godina traje i nisam ni prvi put na njemu, bio sam i par puta. Prema tome sigurno da ta masovnost je potrebna u bilo kojem sportu, tako i u ovom našem. Sigurno da je kroz ovaj mini rukomet počinje natjecanje i poslije toga kad prelaze u, tako kažem, ozbiljan veliki rukomet, ali sigurno da se ovdje nauče i pobjedama i porazima i sreći i tuzi, što je kod nas nekad je malo preko nekih, da kažem, mjere, jer nekako ne možemo se pomiriti sa porazom, ali u svakom slučaju se naučimo da naučimo natjecanju, naučimo druženju i nije ni floskula ako kažemo, znači ovaj turnir traje 15 godina. Ako računam, to je negdje 90. godište prvi put, a ima reprezentativke. Znači sigurno da iz ovog turnira i u muškoj i ženskoj rukometu ima već sad i seniorske reprezentativke. Jedan od sudionika turnira u Karlovcu bila je ekipa mladih rukometašica iz rukometnog kluba Vukovar. Rukometna škola Vukovar osnovana je u kolovozu 2013. godine. U početku je to bilo u suradnji sa ženskim rukometnim klubom Vukovar. Osnovana je na način da smo kao ideju prvobitno imali okupljanje, animaciju i rad sa djevojčicama koje predstavljaju iz ženske populacije, dakle grada Vukovara, dobnu kategoriju mini rukomet i super mini rukomet. Radimo tako da je plan da prvi i drugi razredi treniraju kao jedna grupa, a treći i četvrti razredi kao starija grupa. U principu ove godine imamo natjecanje u 3 ekipe na regionalnoj razini, 2 ekipe su u kategoriji mini rukometa na regionalnoj razini se natječu, a jedna ekipa je na županijskoj razini igra za 2002-2003. godište ligu velikog rukometa, kako se to kaže. Rad je u principu planiran i realizira se na način da radimo u 4 osnovne škole u gradu Vukovaru, tako da djevojčice koje pohađaju dotičnu školu treniraju u svojoj školi najčešće u terminima među smjena kako bi njima olakšali dolazak na trening, dakle u vremenu nakon škole ili u vremenu prije dolaska u školu. Imamo u planu dalji razvoj kroz suradnju sa ženskim rukometnim klubom ili u vidu stvaranja jednog nadogradnje na rukometnu školu Vukovar, da to preraste u jedan klub sa danas sutra svim dobnim skupinama, zavisno od okolnosti. Ali osnova nam je da nam bude baza od 100-tinjak djevojčica, a ne krijemo ambicije da to proširimo i na ostale škole u gradu i na okolna mjesta oko grada Vukovara. Da sada trenutno baš mi možemo tu prezentirati isto svoj rad i dovesti svoje djevojčice i zajedno se sa ostalim natjecateljima veseliti. Definitivno, ako nešto 15 godina traje na jednoj kvalitetnoj razini u smislu kvalitete mini rukometa, ajmo to tako nazvati, i u smislu kvantitete animacije tolikog broja djece je stvar koju treba apsolutno podržati. Vidimo da je prepoznato i na nacionalnoj razini i na lokalnoj i regionalnoj razini. U svakom slučaju sve pohvale koje mogu dati za ovo natjecanje ovim putem još jednom dajem. Završnica otvorenog prvenstva Hrvatske u Karlovcu donijela je pregršt zanimljivih i neizvjesnih utakmica, tako su karlovačke male rukometašice u finalu poražene od vršnjakinja iz rukometnog kluba Rugvica sa 15-5, koje su tako uzele naslov najbolje ekipe, dok je u susretu za 3. mjesto ekipa rukometnog kluba Vinodol nakon izvođenja kaznenih udaraca sa 7-5 pobjedila rukometni klub Buje.
Naslov ovogodišnjeg prvaka Hrvatske u konkurenciji dječaka osvojili su igrači rukometnog kluba Vučići iz Velike Gorice, koji su sa 14:8 bili bolji od riječkog Trsata. Dječaci rukometne škole Karlovac su u polufinalu poraženi od rukometnog kluba Trsat iz Rijeke, a u utakmici za 3. mjesto nadigrali su rukometni klub Čakovec sa 13:6. Čestitamo svim sudionicima ovog natjecanja i ovim putem zakazujemo ponovno druženje u Karlovcu na 16. otvorenom prvenstvu Hrvatske u mini i super mini rukometu za djevojčice i dječake 2016. godine.